Epidemiološki izvještaj sve je nepovoljniji. Brojke novozaraženih stalno rastu. Jovanka Nina Todorović donosi posljednji presjek. Ono što je sada već sasvim izvjesno, epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini pogoršava se iz dana u dan. Samo danas u federaciji preko 400 novozaraženih, u Republici Srpskoj blizu 150. Novozaraženi zabilježeni su u svim kantonima, osim u Bosansko-Podrinskom kantonu. Inače, postojeće mjere kako sada stvari stoje neće biti dovoljne. To je samo dakle distanca i nošenje maski u zatvorenom prostoru. I epidemiolozi upozoravaju da će se morati mjere pooštriti. Oni već mjesecima unazad govore da ćemo ući dakle u novi val koronavirusa i da moramo taj val dočekati spremnije. Inače, povećan je i broj hospitalizovanih u bolnicama. Samo u Sarajevu juče preko 60, u Republici Srpskoj danas preko 150, dakle osoba na bolničkom liječenju. Ono što su epidemiolozi preporučivali je svakako vlastima Bosne i Hercegovine da se insistira na PCR testovima pri ulasku u Bosnu i Hercegovinu ili potvrdi o vakcini. Inače, sam odziv na vakcinaciju u Bosni i Hercegovini je još uvijek nedovoljan. Kako tvrde svjetski epidemiolozi, potrebno je preko 70% da bude vakcinisanih u jednoj zemlji, što u Bosni i Hercegovini još uvijek nije slučaj. Otežavajuća okolnost svakako je i početak školske nastave koja počinje naredne sedmice na teritoriji Bosne i Hercegovine. Još uvijek se ne zna kako i na koji način će se nastava odvijati. Svi su rekli da će se svakako prilagoditi epidemiološkoj situaciji. O novim mjerama eventualno raspravljaće se naredne sedmice.